redi prva od četiri naše pjevačice koje će se danas predstaviti, Patricija Sr. Patricija će nam pjevati pjesmu od magazina, jednu staru pjesmu koju braca zna, jer je sigurno se naslušao ljetno svoju pjesmu. Ja znam! Dok je Patricija vježbala, pjesma se zove Kad u vojsku pođeš ili sredi zeke. Odlična je i jako je brzog ritma kao što je i naša Patricija, vedra, vesela, nasmijana i temperamentna. Pa ćemo joj pomoći našim ručicama, a možemo i zaplesati ako nam se baš jela. Izvoliš? Ali možda ćeš nam malo pomoći da nam tu velika i prilađi imaju maksimalne uvijete u listu. Dobro? Test? Pazite, ovo je prvi put na mikrofon javno, moramo imati razumijevanje. A, malo iskustiti. Patricija Srbi!